Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Ova će vam se priča svidjeti. Malo mjesta. Da vidimo. Današnja priča zove se Oblutak, veliki brat. Priča govori o vremenu kada je Oblutak imao 2,5 godine. Dobit ću seku, mamice. Dobit ćeš ju vrlo brzo, Oblutak. Danas idem u bolnicu. Baka će paziti na tebe. Nekoliko dana poslije, Oblutak je bio vrlo uzbuđen. Prvi put će vidjeti ružicu. Mama! Tata! Stigli smo! Svo troje. Pozdravi svoju sestricu, Oblutak. Ovo je Ružica. Oblutak nije bio siguran sviđa li mu se Ružica. O, prelijepa je! Jednostavno je preslatka! Nije li predivna? To je tatina curica. Ružica je stalno plakala, a i Oblutak nije bio daleko od toga. Nitko nije obraćao pozornost na njega. Mislio je da im je stalo samo do Ružice. Bio je tako nesretan da mu se više nije sviđala ni njegova lutka. Želiš li ljuljati bebu? Ne! Oblutak se nije veselio Ružici kao ostali. Dobro, možda poslije. Tati nije bilo drago kad je vidio da štipa Ružicu. Oblutak, zašto si to učinio? Ne volim Ružicu! Zašto ne? Ružica se ne igra sa mnom. Ali ona je beba. Premalena je da bi se igrala s tobom. Nije lako biti stariji brat, zar ne? No kao stariji brat možeš štititi Ružicu kad je već tako malena. Reci, bi li mi htio pomoći? To ne mogu sam. Molim te, bi li mi dodao pelenu? I ti se osjećaš pomalo zapostavljenim, jel da, Gilbert? Gotovi? Da, ja sam pomagao tati! Hoćeš li ju ti malo držati? Da, hoću, mamice! Pazi joj na glavu. Što je Oblutak? Ružica fino miriši. Hajde, djeco, vrijeme je za priču. Da vidimo što se dogodilo kada je Oblutak imao samo 3 godine, a Ružica je bila sasvim mala. Priča se zove Oblutak ide u kupnju. Oblutak, vrijeme za ustajanje. Vani snježi, gle! Je! Napravit ću snjegovića! Prvo se moraš odjenuti. No, gdje ti je pulover? Ali ja želim nositi ovo! Ako izađeš u kratkim hlačicama, bit će ti hladno kao snjegoviću! Nema više pahuljica! Kupit ćemo ih kad odemo u trgovinu. Trebaju nam jaja jer pravimo kolač iznenađenja. Posebni kolač iznenađenja! Jeee!
Oblutak i Ružica oduvijek su voljeli mamine kolače iznenađenja. Pa nisu nikada točno znali kakvi će to biti kolači. Oblutak, vrijeme je za kupnju. Obuci kaput i čizme. Ali mama, ja se želim igrati sa svojim dinosaurom. Možeš se igrati poslije. Sada dođi, čekamo te. Oblutak je volio ići u kupnju, ali uvijek mu je trebalo mnogo vremena da se spremi, jer se volio i igrati. Oblutak, molim te uđi u auto. Da napravimo Snjegovića! Pa da, da znaš, baš bismo i mogli. Da! Snjegović! Ali ne sada. Sada moramo ići. Mama, želim se voziti kao Ružica. Dobro. Ali požurimo ili nećemo stići napraviti tog Snjegovića. Ja hoću ovo. Oblutak, vrati ih. Pravimo kolač iznenađenja, sjećaš se? Ne trebaju nam još i keksi, dobro? Kakav će biti ovaj kolač iznenađenja? Ako ti kažem, više neće biti iznenađenje. Kada dođemo na blagajnu, molim te pripazi na Ružicu dok ja praznim košaru. Oblutak je mislio samo na one kekse. No zaboravio je gdje ih je točno vidio. Nije se ni snašao, a već je bio sasvim sam, izgubljen i preplašen. Mama! Mama! Gdje si? Mama! Što se dogodilo? Pobjegla si! Ne, Oblutak, ti si odlutao. Ali jako mi je drago što smo te pronašli. Idemo kući. Oblutak je bio još uznemiren, ali vrlo sretan što opet vidi mamu i Ružicu. Jako sam se prepao kad sam se izgubio, mamice. I ja sam se prepala, Zlato. Zato molim te, pazi da se opet ne izgubiš. A sada, primimo se posla i završimo kolač iznenađenja. Ali ja sam htio napraviti Snjegovića. Napravit ćemo Snjegovića, ali napravit ćemo ga ovdje, u kuhinji. Kolač iznenađenja, je! Oblutak i Ružica imali su pravo. Pogodili su kako im iznenađenje mama sprema. Mama, gledaj! To je pravi Snjegović! Brrr, onda mu je sigurno hladno. Dajmo mu šal. Djeco, mislim da je sad vrijeme za priču. Dođite! To se dogodilo kad je Oblutak imao 3 godine. Današnja priča zove se Oblutak u kadi. Ne! Oblutak, vrijeme je za kupanje. Ne šalim se, Oblutak. Molim te, dosta je bilo skrivanja. Oblutak se nije želio kupati. Gdje li je samo? Gdje li se sakrio? Ma gdje je taj Oblutak? Aha! Tu si! Hajde, vrijeme je za kupanje. Ja se neću kupati! Prevruće je, mamice! Evo malo hladne. A kamo si to krenuo, mladiću? Idem se igrati! Igrati se možeš poslije. Sada je vrijeme za kupanje. Ne, moraš se oprati. Ne! Neću se prati! Ne! Kupanje je dosadno! A malo pjenušave kupke? Ne može ti škoditi. Možeš napraviti i mjehuriće. Ne! Daj mi ručicu. Nije li to zabavno? Odjednom je Oblutak poželio svoju patkicu i sjetio se da ju je ostavio u Ružičinoj sobi. O ne, ne opet. Oblutak, vrati se. Moja patkica! Patkica pravi mjehuriće! Mnogo mjehurića! Velikih mjehurića! Možda ih s brodićem napraviš više.
Oblutak je otkrio da kupanje može biti i igra. Naučio je praviti mjehuriće. Gledajte me! Mogu napraviti mnogo mjehurića! Hej! Gdje je Oblutak? Ovdje sam! To sam ja! Gdje je moja patkica? Bez brige, patkice, ja ću te spasiti! Mama! Tata! Vi ste mokri! Oblutak je otkrio da kupanje može biti i prskanje. Hajde, vrijeme je da te obrišemo. Neću! Hoću se igrati u kadi! Dobro, onda ćeš se i sutra htjeti igrati u kadi. Da, ja i patkica i mnogo mjehurića! I tako je Oblutak zavolio kupanje. Sad, kad je pranje rublja gotovo, vrijeme je za uživanje, djeco. Vrijeme je za priču. Dakle, što je Oblutak danas radio? A o da! Današnja priča zove se Oblutak se odjeva. Dan pranja rublja bio je vrlo uzbudljiv u Oblutkove kući. A Oblutak je bio, Oblutak je bio veoma zaposlen pomažući. Uf! Gdje su vrata? Sad se ne mogu igrati s tobom, Gilberte! Gledaj što sam donio, mamice! Hvala, Oblutak! Ti si već veliki dečko. Oblutak je bio vrlo ponosan što može pomoći. Dobro se osjećao zbog toga. Oblutak, možda bi bilo bolje da se ideš igrati. Oblutak je mislio ako je dovoljno velik da pomogne mami prati rublje. Dovoljno je veliki da se samo odjene. Postoja je samo jedan problem. Svu je svoju odjeću odnio na pranje, pa nije imao što odjenuti. O ne! Oblutak! Psst, probudit ćeš Ružicu. Zašto si u gaćicama? Nemam ništa drugo! To je nemoguće. Imaš gomilu odjeće. Oho, imaš pravo. Znam, možemo igrati jednu igru. Možeš se prerušiti. Ne mogu nositi odjeću za odrasle, tata. Zašto ne? Premalen sam. To ćemo još vidjeti. Aha, evo ih. Odlično ti stoje. Hoćete li biti ljubazni i isprobati ovo, gospodine? Škaklja me! Mogu li dobiti i kapu? Da se vidim, da se vidim! Čekaj, nešto nedostaje. Gospodin od glave do pete. Moji brkovi, tata! Ko kaže da si premalen za odjeću za odrasle? Oblutak! Ma gledaj ga kako se prerušio. Baš si zgodan. Želim fotku svojih dvaju muškaraca. Spreman za priču. Pogledajte sve ove medvjediće. Ova se priča zove Oblutkova majica s medvjedićima. Ti sjedni ovdje, Medo. Evo ga, Medo. Oblutak nije mogao vjerovati svojim očima. Ružica je nosila njegovu najdražu majicu.
Što se dogodilo? Ružica nosi moju majicu s medvjedićima. Pre malena ti je, pa sam ju zato dala Ružici. Nije mi pre malena! Moja je! Treba mi ova majica Ružice. S medvjedićima! Daću ti tvoju lijepu majicu s mišićima, može? Vidiš, još mi je dobra! Savršena je! Dobro. Jadni oblutak. Trbu ga je svrbio od saga. A majica mu jednostavno nije htjela ostati u hlačama. Možda mu je ipak bila premalena. Ali tada se oblutak nečega dosjetio. Mogao bi majicu zalijepiti selotejpom. Fuj, selotejp! Oblutak je bio veoma tužan. Znao je da mu majica s medvjedićima više ne pristaje, ali nije je se htio odreći. Oblutak! Ovdje nosiš svoju najdražu majicu. Tako si sladak, imao si 2 godine. Bio sam mali i vidi, moja majica s medvjedićima! Oprosti što te nisam pitala prije nego što sam ju dala Ružici. Zaboravila sam koliko ju voliš. Oblutku se majica još sviđala, ali znao je da je narastao i da mu više ne pristaje. Možda ju možemo spremiti nekamo i čuvati ju zauvijek. Znam, daću je medi! Ma, to je sjajno. Medo, izgledaš prekrasno u svojoj novoj majici. Doo doo doo.